Dobro večer, dobrodošli u Newsflash Glas Amerike na hrvatskom jeziku. Izvijesti. Predsjednik Obama danas je domaćin francuskom kolegi Nicolasu Sarkozyju, a glavna tema razgovora bit će Afganistan i borba protiv ekstremista u toj zemlji. Mi prvo krećemo s Rusijom. U Rusiji se obilježava dan žalosti za 39 ljudi koji su poginuli u napadu dvije žene samoubojice u Moskovskoj podzemnoj željeznici. Ruski predsjednik Dmitrij Medvjedev rekao je da su odgovorni zvijeri koje će biti uništene. Američki predsjednik Barack Obama u telefonskom razgovoru s ruskim kolegom poručio je da su Sjedinjene Države spremne na suradnju s Rusijom kako bi odgovorni bili izvedeni pred lice pravde. Ovaj okrutni napad na nevine civile još jedan podsjetnik da je terorizam prijetnja miroljubivim ljudima svugdje u svijetu i da mu se mora suprotstaviti s nepokolebljivom odlučnošću, kazala je američka državna tajnica Hillary Clinton, koja je najavila da će se na sastanku skupine G8, koji počinje u ponedjeljak u Otavi, raspravljati o tome kako ojačati međunarodnu koordinaciju i suradnju u borbi protiv terorizma. Nakon terorističkog napada u Moskvi, sustavi podzemne željeznice u Sjedinjenim Državama u povišenom su stupnju pripravnosti. Ovo su snimke iz New Yorka gdje su razmještene dodatne policijske ophodnje, a slični prizori mogu se vidjeti i ovdje u Washingtonu, zatim u Chicagu, Atlanti i drugdje. Nakon terorističkih napada od 11. rujna 2001. godine, građani New Yorka naviknuti su na povremeno pojačavanje sigurnosnih mjera, tako da nova policijska pojačanja mnogi nisu ni primijetili. 21-godišnji bjelački supremacist Daniel Cowart priznao je krivnju za pripremanje napada na Amerikance afričkog podrijetla, uključujući i tadašnjeg predsjedničkog kandidata Baracka Obamu. U međuvremenu savezne vlasti uhitile su jednu naoružanu skupinu kršćanskih ekstremista. Sinoć je uhićen Josh Stone, deveti član ekstremističke kršćanske milicije Hutari, čiji su pripadnici planirali ubojstva policajaca. Stone, kojeg je policija bila opkolila, predao se nakon što je čuo poruke svoje obitelji, kaže agent FBI-a Andy Arena. Zahvaljujem članovima obitelji Stone koji su odlučili surađivati s nama. Njihove poruke Joshu pustili smo preko razglasa i on se predao. U nizu racija savezne vlasti uhitile su ukupno 9 članova milicije Hutari. Na njihovim videima vidi se kako su se pripremali kao kršćanski vojnici da se bore za Isusa kad nastupi apokalipsa. Među uhićenima je navodni osnivač organizacije David Brian Stone, njegova supruga Tina, te pored Joshu je drugi sin Brian. Plan Hutarija bio je ubiti jednog policajca, potom eksplozivnim napravama napasti kolonu policajaca na njegovom pogrebu. Nakon toga uslijedilo bi povlačenje i ukopavanje za dugu bitku. Članovi ove organizacije vjerovali su da bi njihova akcija potaknula široku pobunu protiv vlade. Zaručnica jednog od uhićenih kaže: ne mislim da su oni opasni. Nisu učinili ništa pogrešno. Oni samo rade ono što žele raditi. Da su htjeli uraditi nešto, to bi već učinili. Savezni agenti već su neko vrijeme pratili djelatnosti ove naoružane skupine, a na akciju su se odlučili nakon što je Hutari planirao preliminarnu operaciju sljedeći mjesec, tijekom koje su mogli stradati nedužni civili. Predsjednik Republikanskog nacionalnog odbora Michael Steele našao se na udaru kritika zbog kontroverznih troškova, uključujući i plaćanje računa za posjet jednom noćnom klubu. Ti troškovi uključuju $17,000 za letove privatnim zrakoplovima, $13,000 za limuzine i druge troškove prijevoza, $9,000 za posjet hotelu u Beverly Hillsu. Kritičari kažu da su građani donirali svoj teško zarađeni novac za pomoć u izborima republikanskih kandidata, a ne da se predsjednik Nacionalnog odbora republikanske stranke Michael Steele voza okolo u limuzinama. Među troškovima je i $2,000 u noćnom klubu s egzotičnim plesačicama, gdje je doduše bio jedan republikanski donator, ali je račun platio RNC. Ovo nije prva ovakva kontroverza Michaela Steela. Kritičari spominju raskošni božićni prijem u elitnom washingtonskom restoranu te godišnji skup na Havajima umjesto u Washingtonu. Michael Steele tvrdi da su svi troškovi bili usmjereni na prikupljanje novca za stranku, te da i druga strana radi isto. Demokrati su u veljači potrošili $45,000 u dva hotela. To je bilo sve što smo vam pripremili za večeras. Iz danas kišnog i prohladnog Washingtona želimo vam ugodan ostatak večeri. Doviđenja.